izložba u povodu 15 godina Veleučilišta Baltazar, veliki godišnji koncert Kuda Pavao Štos, majčina krila za najpotrebitije. Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Izložba prvih 15 godina Baltazara u organizaciji studenata menadžmenta u kulturi predstavila je po jednu vrijednost koja se gaji na veleučilištu za svaku godinu. Na temelju tih vrijednosti putem kojih veleučilište usmjerava, studenti razvijaju dodatne ljudske kvalitete. Inovativnost, usmjerenost na struku i kultura dijaloga samo su neke od vrijednosti koje su nam ovim projektom predstavili studenti Zaprešićkog veleučilišta. 15 izloženih panoa predstavljene su značajke koje se odnose na rad samoga fakulteta te vještine koje prenosi na svoje studente, ali i profesora. Kao što je vrijednost koja je multikulturalizam, dakle tu se pokazuju koliko naši studenti sudjeluju na Erasmusu. Isto tako mi imamo studente iz drugih država, znači iz Španjolske i tako dalje. Evo, na primjer, ravnopravnost koja znači predstavlja da znači, jednako su bitni i muškarci i žene kao profesori, kao studenti na ovom veleučilištu. Izloženim plakatima u fakultetskoj knjižnici, studenti menadžmenta u kulturi simbolično su nam predstavili vrijednosti koje je kroz 15 godina postojanja gradilo njihovo veleučilište. Cilj projekta je zapravo pokazati 15 godina veleučilišta Baltazar Zaprešić kroz 15 vrijednosti koje smo mi istakli kao najvažnije. To su vrijednosti koje su dokako naši vrhunski profesori usadili nama, te na temelju toga mi ćemo svoje znanje i vještine moći danas sutra prenositi na tržište rada. Ovom izložbom pokazali su svoju sposobnost vođenja projekata, ali i kako oni vide svoj Baltazar. Što kroz ovu izložbu u stvari vidimo kako je nastao i kako je rastao Baltazar i negdje naziremo sasvim sigurno kako će se on u budućnosti razvijati. Ako na ovim zasadama koje su studenti jako lijepo prikazali kroz 15 pokazatelja, poruka javnosti i svojim nastavnicima. Ističući vrijednosti koje stvaraju identitet, studenti su ovim projektom pokazali kako ih je studij na Zaprešićkom veleučilištu usmjeravao i razvijao kao ljude, te kako je i samo veleučilište u ovih 15 godina raslo upravo kroz uspjeh svojih polaznika. Velikim godišnjim koncertom proslavljena je jubilarna 10. godišnjica Kuda Pavao Štos. Uz nastupe raznih gostiju održano je izlaganje Ivane Kurtović-Budja u povodu zaštite dubrovačkog lokalnog govora kao nematerijalne kulturne baštine Republike Hrvatske. Kud Pavao Štos proslavio je 10. godišnjicu svog postojanja prilikom kojeg su ugostili brojna prijateljska folklorna i druga društva. Kudom Pavao Štos već 6-7 godina održavamo prijateljske odnose. Dolazimo svake godine jer se osjećamo kao da smo kod kuće, tako i oni kod nas. I nadam se da ćemo se još jako, jako dugo družiti. Sve razočarala posjeta za što je zaslužna loša demografska slika u općini Dubravica. Koncert je bio vrhunski. Mislim da takav koncert se ne može organizirati ni u većim mjestima, ali eto, nažalost, takva je situacija da nema ljudi, mladi sve manje se rodi, mladi odlaze u grad, Zaprešić, Zagreb i tako dalje, a ostaju stari ljudi koji, eto, vidite da je i čak nisu prisutni da čuju ovo što su uložili svoj trud u ovaj program. Pa eto, to je svaka situacija, ali ja se nadam da će biti bolje. Bila je krasna atmosfera i kvalitetan program, ali nažalost nisam zadovoljan odazivom, ne znam zašto je to tako. Mnogi su mi to rekli da je u toku kolinje, pa baš ne vjerujem da toliko njih danas ima kolinje. Mogli su se ipak odazvati u malo većem broju. Posebna gošća bila je Ivana Kurtović-Budja, koja je održala prigodno izlaganje povodom upisa dubrovačkog govora u registar Ministarstva kulture kao nematerijalne kulturne baštine Republike Hrvatske.
Znate, govori nestaju, ne možemo ih spasiti jer se mijenja način života. Međutim, neku strukturu možemo makar produžiti što dulje, da što dulje traju. Da bi neki govor bio na toj listi nematerijalnih kulturnih dobara, nije nužno da to bude poseban govor koji se odvaja, na primjer, kao svima poznata bednja, žminj, vis, što vidimo da se marketinški iskorištava, nego je važno da je lokalna zajednica jako zainteresirana za očuvanje toga govora. U Dubravici su se zbilja potrudili. Kut Pavao Štos već dugi niz godina trudi se sačuvati izvorni dubravački govor i nositelje ovog projekta. Tako ćemo preko raznih radionica skupljati riječi za riječnik, pa razgovarati, pa ćemo pokušati u osnovnoj školi da djeca po slobodnom izboru održavaju te satove na našem govoru, pišu pjesmice i tako. Da to na neki način oživimo, jer ako sad vide i stručnjaci su rekli da je to govor koji vrijede sačuvati, valjda će i roditelji se potruditi da im djeca uz ostalo govore i našim govorom. Starenje stanovništva najveći je problem u Kudu Pavao Štos, pa se tako u ovih 10 godina broj njihovih članova prepolovio, te ih je danas 17. No ne daju se pokolebati i poručuju da će dogod je to moguće čuvati običaje i narječe dubravačkog kraja. Plesači Zaprešićkog kraja ponovno su udružili snage u humanitarne svrhe. Riječ je o dobro poznatom humanitarnom plesnjaku udruge Majčina krila, kojim se svake godine prikuplja novac za najpotrebitije. A ove godine bio je posvećen sumještanima koji boluju od raka. Zašto talent ne iskoristiti u dobrotvorne svrhe? Bilo je to pitanje kojim se vodila udruga Majčina krila i tako još jednom okupila plesače i plesačice svih uzrasta. 15 plesnih skupina, udruga i samostalnih izvođača zaplesalo je kako bi pomoglo svoje sumještanki i sumještaninu koji boluju od teških oblika raka. Danas skupljamo novac za gospođu Anu Crnoju koja po četvrti puta boluje od karcinoma dojke i za gospodina Krešu Skoka koji boluje od karcinoma debelog crijeva. Uglavnom okupljamo plesače iz našeg kraja, iz Zaprešića i iz Zagreba. Pokušavamo svake godine neke nove goste uvesti da bude iznenađenje, da se ljudi zabave i provesele i da im ne bude žao na kraju doniranog novca, jer doniraju dobrotvorne svrhe za humanitarnu pomoć, liječenje i rehabilitaciju. Plesne su se udruge bez puno razmišljanja uključile u projekt te spojile ugodno s korisnim. Vrlo često nastupamo na humanitarnim priredbama. Ako mi možemo na taj način nekome pomoć, naročito u zdravlju, mislim da je to najvrednija stvar. Pa evo, to je osnovna pobuda. Gađanje humanitarnog karaktera i uvijek se dobro tako nečemu priključiti. A osim toga, kad radite s djecom, onda djecu treba učiti da se uključuju u sve što se u njihovoj sredini događa, kako bi to činili kao odrasli ljudi. Plesnjak je naišao na veliki odaziv publike, koja je imala priliku i sama zaplesati uz stručno vodstvo. Spajanje zabave i plemenitog cilja pokazali su se punim pogotkom. Jako mi se sviđaju ovakve humanitarne događanja, zato što je dobar duh, dobra je sensacija, ljudi su pozitivni, pogotovo jer se to radi o plesu i to mi je super. Da je odlično, je zbilja, kudovi su bili odlični, djeca su bila super i baš je lijepo, veselo i plesno. Baš uživam, eto. Prodajom ulaznica, donacijama i tombolom prikupljeno je oko 14.000 kuna, a udruga će novac za svoje sumještane prikupljati još do kraja ovog tjedna. Svi koji žele i sami pomoći, novac mogu uplatiti na račun ispisan na ekranu. Policija tijekom jučerašnjeg dana zabilježila dvije prometne nesreće i jednu provalu. Više informacija o samim događajima slijedi u izvješću. Dogodile su se dvije prometne nesreće sa materijalnom štetom. Jedna u mjestu Prigorje Brdovečko na križanju ulica Ante Kovačića i Zagrebačke ulice, a druga u gradu Zaprešiću u ulici Pavla Lončara kod broja 6. Od kaznenih djela bilježimo provalu u vikend kuću koja se dogodila u mjestu Vukovo Selo, Dragutina, Jakovina broj 26.
Poštovani gledatelji, stigli smo do kraja današnjih vijesti. Pratite nas ponovno sutra u isto vrijeme, a do tada, doviđenja.